Malo je poznato da je sedma Božja zapovjed, koja glasi ne ukradi, u originalu glasila ne otmi, te se prvenstveno odnosila na zabranu otimanja drugih ljudi. Time je najstrože zabranjeno trgovanje ljudima te ropstvo. S druge strane, kad kažemo ne ukradi, onda prvenstveno mislimo na tuđi materijalni ili nematerijalni posjed. To se u prvom redu odnosi na privatno vlasništvo. Nitko vam ne smije ukrasti novac, odjeću, životinje, a posebice ne zemlju. No, privatno vlasništvo ne znači držati apsolutno sve što posjeduješ za sebe. Svaki je čovjek pozvan svoja dobra ponuditi na korist drugima, bilo preko slobodne trgovine, bilo preko darivanja onima koji nemaju. To nas dovodi do klasičnog pitanja. Smije li se krasti u nuždi? Crkva drži da se ne radi o krađi ako se pristanak vlasnika može pretpostaviti ili ako je uskrata protivna razumu i općoj namjeni dobara. To znači da u slučaju nužde i ako je to jedini način za preživjeti, ne možemo govoriti o krađi. Ovdje se misli na hranu, odjeću i zaklon. Tu se primjenjuje krepost epikeje, prema kojoj treba razborito učiniti nešto mimo eksplicitnog slova zakona da bi se ispunio smisao tog zakona. Smisao zapovjedi ne ukradi nije u tome da netko umre od gladi, već da se istovremeno očuva opća namjena dobara te privatno vlasništvo i pravda. To znači da u slučaju nužde smijete pojesti kruh koji niste niti kupili niti dobili, jer vaša smrt nije potrebna ni vama, ni pekaru, a ni onome tko je sastavio zapovjed ne ukradi. To naravno ne znači da od epikeje možete napraviti stil života. S druge strane, krađa nije samo otimanje novca ili nekog materijalnog predmeta. Sedma zapovjed zabranjuje loše obavljen posao, nepravedno malu plaću, podmićivanje, kršenje ugovora, pa čak i rasipništvo. Tko loše radi, krade tuđu zaradu, dobro ime i kvalitetu. Tko nepravedno malo plati radnika, krade njegov trud, vrijeme, dostojanstvo. Tko podmićuje ili krši ugovor, krade pravdu te istinu itd. Moguće je govoriti i o nematerijalnom posjedu, reputaciji, dostojanstvu, povjerenju, intelektualnom vlasništvu. Od svih možda je najteže razlučivo ono o intelektualnom vlasništvu. Iako se o ovome vode mnoge pravne bitke, očito je da to uključuje ilegalno skidanje glazbe, filmova, softvera te plagiranje. Budući da nas sedma zapovjed podsjeća i na opću namjenu dobara, to jest na to da ništa nije apsolutno i isključivo naše, to onda znači da treba mudro koristiti dobra stvorenog svijeta. Stoga treba paziti na očuvanje okoliša, imajući na umu potrebe budućih naraštaja te brigu za životinje. Nije dozvoljeno životinjama zadavati uzaludne patnje i rasipati njihove živote, ali je dozvoljeno njima se, u razumnim granicama, služiti za hranu, odjeću, rad te istraživanje. Gotovo sva dobra čovjek stječe svojim radom. On prije svega ima pravo, ali i dužnost raditi. No rad ne smije postati svrhom samome sebi, niti isključivo sredstvo zarade i dobitka. Rad je sredstvo čovjekova posvećenja. Bog nas je stvorio na svoju sliku da gospodarimo ovim svijetom te dovršavamo njegovo stvaranje. Dužni smo stoga biti dobri upravitelji te svoju ljubav prema potrebnima iskazivati duhovnim i tjelesnim dijelima milosrđa. Imajući sve to na umu, možemo reći da sedma Božja zapovjed obuhvaća sve aspekte ljudskog života. Od otimanja tuđih predmeta, otimanja supružnika, to jest preljuba, preko oduzimanja života, dobroga glasa, pravde, istine, ne postoji zapravo ništa što više ili manje izravno ova zapovjed ne uređuje. Konačno, Isus sebe poistovjećuje sa siromašnima i potrebnima kada kaže: zaista kažem vam, što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Stoga, ako je potrebno odabrati samo jednu zapovjed koja je nužna za sretno društvo, sedma se čini kao ona koja bi tome mogla najviše doprinijeti.
Sedma Božja zapovjed uređuje i odnos države prema privatnom vlasništvu, a o tim će temama biti snimljene nove kratke lekcije. Da biste o tim sadržajima bili obaviješteni, pretplatite se i kliknite na zvono. To nam jako pomaže. Pozdrav u Kristu!